Oni nisu, dragi prijatelji, pratitelji, dobar dan svima. Evo, malo probija se sunce nad Zagrebom, nad ovim dijelom Hrvatske. Subota je, malo je lakši ritam nego ovim danima. Idem malo u jedan obilazak i na jedno druženje sa svojim bratom Elvisom. Pa onako dok sam u ovoj gužvi na obilaznici oko Zagreba, nešto razmišljam onako. Ja sam već 15 godina na društvenim mrežama od kad je moja knjiga Preživio sam Vukovar i Ovčaru izdana, i ta knjiga i moje svjedočanstvo prema svojoj knjizi Preživio sam Vukovar i Ovčaru je stvarno izazvalo jako puno emocija u Hrvatskoj. Prvo zato što je tada prvi put ispričana ta priča u detalje, dosta toga se u javnosti nije znalo i ta knjiga je zaista jedan dokument povijesti prema kojem sam ja i svjedočio, ali jedno snažno i duhovno svjedočanstvo. I zaista ljudi su bili oduševljeni, i iako i ta moja knjiga i to moje svjedočanstvo ima jednu određenu dozu, ajmo je to tako nazvati, provokacije, jer i moje svjedočanstvo i ta knjiga je ponajprije napisana u kršćanskom, ja ću reći katoličkom duhu, i glavna tema te knjige je poziv na oprost i na praštanje. Ja u knjizi čak i u jednoj rečenici kažem da na beskompromisan oprost, znači da oprost nema uvjet ali. I u tom vremenu zaista ta knjiga je izazvala jedno divljenje prema meni, i ljudi su me gledali zaista kao posebnog nekog čovjeka, kao heroja, često tako su me nazivali. Iako sam ja iz sebe izbacio sve ono što je u meni ležalo o toj temi, a i bio sam knjiga kad je pisana, bio sam u jednom vrlo specifičnom životnom trenutku, na samom dnu. Vraćao sam se u život nakon prilično neuspjeha i nažalost i kazne zatvora zbog ubojstva, i tu sam se i vratio Isusu Kristu, shvatio da mnogi moji postupci u životu nisu dobri, da se trebam potpuno poništiti, da se trebam potpuno, što se kaže, obnoviti. I evo, hvala Bogu, rođen sam Božjim duhom Gospodina Isusa Krista. Znači, i evo, hvala Bogu, uz Isusa Krista trudim se evo već 18 godina koračati. I evo, želim reći da u svim tim mojim svjedočanstvima bilo je zaista ljudi koji se nisu slagali sa mnom. Dosta je teško mnogima padao oprost, pogotovo oni koji su teško stradali, koji su izgubili svoje najmilije. Međutim, uvijek je to bilo sa jednom dozom i poštovanja i respekta. Naravno, ja sam oprost tumačio i biblijski, jer mi je to bilo jako važno, i dan danas sve što govorim i što tumačim izričito gledam kroz riječ Božiju, i bojim se da ne učinim nešto što je protiv riječi Božje, ne želim to učiniti. Ali je zanimljivo, čak i kada sam imao neke teme, vi koji ste me duže pratili znate koliki sam bio protivnik cijelog onog terora za vrijeme lažne pandemije, i koliko sam i djelovao, i čak eto, nastupio sam čak i kao govornik na jednom onom festivalu slobode. Također, kad je počeo rat u Ukrajini, imao sam svoje mišljenje, gdje su opet neki ljudi su me opet svrstavali u neke tabore, da sam protiv ovih, protiv onih i tako dalje. Međutim, eto, ja sam imao svoje mišljenje da je ta jedna Ukrajina sa svih strana, i naravno i od Rusije kao agresora, ali i od Europske unije gurnuta u taj jedan nemilosrdni rat, da je nažalost i samo vodstvo Ukrajine, to jest njihov predsjednik, postavljen upravo zbog toga. I tako sad nije ni to tema,
I tu sam naravno imao i svoje i protivnike i ja ne volim reći neprijatelje jer u mom duhu za mene niko nije neprijatelj. Iako postoje očita neprijateljska djelovanja, ne volim nazivati nikoga neprijateljem, ali evo zašto u biti sve ovo govorim. Znači, ljudi koji imaju svoje mišljenje, ja definitivno jesam, takav sam, imam svoje mišljenje, promatram svijet, analiziram ga, eto sad nije ovo ni mjesto ni hvaljenja, ali imam i nekakvih utakmica u nogama i pročitanih i proučenih stvari, znatiželjan sam. Volim za sebe reći da čak meni nije lako ni biti vjernik jer sam sumnjičav, skeptik sam, tako da eto, jednostavno nakupilo se puno materijala i da mogu iznositi neka svoja mišljenja, iako nisam klasični niti influencer, niti youtuber, bavim se nekim drugim stvarima, ali kad postoji nekakva bitna tema, kada ju osjetim, ja iznesem nekakav svoj stav i neko svoje mišljenje. Opet ću ponoviti, sve to uvijek provlačim kroz jedan jedini filter koji je meni vrlo, vrlo bitan i važan, a to je Sveto pismo, riječ Božja, riječ našeg Boga Izraelova. Evo, imam poziva, nisam u snimanju videa stavio na avio mod, ali nema veze, evo probat ću dovršiti ovaj video. Nisam zamislio da bude dugačak jer je u biti tema samo jedna. Znači, imam kroz svoje stavove koje iznosim, imam oprečna i drugačija mišljenja od mnogih ljudi i opet ću ponoviti, nemam s time problem. Naravno, ljudi kao i ja isto imaju neko svoje viđenje, imaju nekakve svoje načine promatranja stvari, ali moram nešto zaista priznati. Nisam, otkad se bavim nekakvim javnim djelovanjem, nisam naišao na veću mržnju i na veći otpor otkad podržavam Izrael i njegovu pravednu borbu za opstankom. Sad ovdje čak ne želim ni ulaziti u onu duhovnu, teološku dimenziju, jer ovo promatram kao čovjek koji se borio u Domovinskom ratu, u ratu u kojem je također jedna mala zemlja imala situaciju boriti se ratom, nažalost ratom, izgubiti puno svojih najkvalitetnijih ljudi, nažalost prisiljena i ubiti druge ljude i sve to da bi opstala. I to sve isto vidim kod tog Izraela našega, koji je još manji nego što je bila Hrvatska i koji se bori isključivo za svoj opstanak. Malo sam se umorio ponavljati sve to što sam i govorio, jer ako u nečijem programu postoji plan uništenja jednog naroda ili države, onda tu nema nekog drugog kompromisa nego boriti se za svoj opstanak. I dok god je tako i bilo gdje na svijetu da postoji neki narod koji neki drugi narod ili sila želi uništiti, istrijebiti, da ga nema više, ja ću stajati uz taj narod. Ne postoji znači narod, postoje neki narodi koje možda mi sad u ovom trenutku ne znam da li postoji negdje u svijetu neki mali narod koji se za tako nešto bori, meni nije poznato, vjerojatno bi u današnjem prostoru medija to znali, ali ću ponoviti, bilo gdje u svijetu da postoji takav narod, da netko drugi želi uništiti ili istrijebiti, ja ću biti na strani tog naroda. I nevjerojatno je kako nikada nisam u ovih 15 godina
sa bilo koje strane, a imao sam puno ljudi koji nisu podržavali moja djelovanja, koji su mi imali nešto zamjeriti, iako ja sam i svjedočio i da sam i grešnik i da sam, ja sam na svojim svjedočanstvima želio reći ljudima da nije pred vama čovjek koji je svet, jer sam pozivao na odricanje od grijeha, pozivao sam na prestanak ubojstva nerođene djece, ajmo reći, neki bi to smatrali da neko pametovanje, ali sam i jasno rekao da sam ja čovjek koji je u svom životu zgriješio po svih 10 Božjih zapovjedi. Ali jednostavno nisam nikada naišao na toliko mržnje i na toliki otpor kao što sam naišao na zbog moje potpore našem Izraelu, mom ljubljenom Izraelu. Naravno, sad ovo može otvoriti bezbrojna opet pitanja, počinju one floskule, šta je ovo, šta je ono, najčešće ta priča o brojnosti ubijenih, one koje je Izrael ubio i tako dalje. Međutim, ja se s tim neću baviti, neću nasjedati uopće na te priče, jer to nikuda ne vodi. I ono što mi je, moram priznat, donekle čak i fascinantno. Fascinantno mi je kako ja, recimo, na svom profilu uopće nisam imao ljude nisu mi dolazili ljudi a moram tako reći, iz Bosne i Hercegovine, ljudi islamske vjeroispovijesti, i nisu reagirali nikada. To je nevjerojatno. Kad ja objavim nešto o Izraelu, ko u rojevima dođu na moj profil, opet kažem, nemam ja problem s tim da oni dođu, da postoje naravno i ljudi koji se ne slažu sa mnom. Čak postoji jedan Facebook profil koji je mene znao i kritizirati iz Bosne i Hercegovine. Čovjek puno dobrih stvari piše na tom profilu. Mislim, evo, mogu i reći, to je Defter Hefte. Znači, ima stvari koje zaista čovjek puno bolje piše za Hrvate nego što mnogi Hrvati pišu, i ono što ja mogu vidjeti, čovjek realno predstavlja sliku svog prostora, i političkog i geopolitičkog u kojem se on nalazi, i naravno imao i on neke primjedbe za mene, i ima još takvih ljudi, i nemam problem s tim, jeli? Ali kolika količina psovanja i mržnje, i to je stvarno neviđeno. To je stvarno neviđeno, i što je još najzanimljivije, ti ljudi se onako pozivaju na Boga, na neku vjeru, na nešto što je nevjerojatno. I naravno, ne želim se braniti od toga da li je meni drago da je neko ubijen ili da je neko poginuo. Bilo gdje u svijetu. A normalno da normalnom čovjeku ne može biti drago, niti normalan čovjek, iako sam i vojnik i prošao sam kroz svašta i kroz smrt, nekako živio sam sa smrću svaki dan. Ali kad vidim mrava da ide svojim putem, ako mogu, znači neću stati na njega, niti ne želim uopće, na neki način ne želim se opravdavati i uvjeravati ljude kako mi je žao za bilo kojim izgubljenim životom i na području Izraela, i u toj Gazi, i sad u Iranu što se događa. Da, ginu i nevini. Makar mi taj pojam nevini bi trebali obrazložiti. I vrlo često ignoriram takva pitanja, kao i neka jeftina teološka pitanja. Već sam to i govorio, pa mogu i sad reći. Kad ti nemaju šta reći, onda te napadnu nekakvim Talmudom, pa onda neki čak miješaju i Toru i Talmud, niti znaju šta znači, niti znaju u biti išta o Talmudu, kako je pisan, kad je nastao, koje vrste postoje, koga uopće koristi. Onda krene upravljanje svijetom, novcem, bankama, Rothschildi, ovi, oni. To su jednostavno teme koje najbolje preskakat, nasmijat se takvim pametnjakovićima i ići dalje. Evo. Tako da nekako želio sam ovaj video samo napraviti kao jednu retrospektivu i vama predstaviti da sam ja čak sad za neke ljude, i to ima i su solidan broj ljudi u Hrvatskoj koji mene smatraju izdajnikom. Pazite, izdajnikom me smatraju.
izdajnikom Hrvatske, izdajnikom katoličke vjere. Što reći na to? A samo podržavam jedan mali narod, jednu malu državu da se izbori za svoj opstanak, i to narod kojem se otvoreno prijeti da će biti uništen i istrijebljen. Stoga, ljudi, na čijoj bi strani trebao ja biti? Sad nisam ulazio u nikakvu duhovnu komponentu. Na čijoj bi ja strani trebao biti, dragi ljudi? Preispitajte se malo. A isto tako, Bog blagoslovio sve ove ljude koji imaju dar duha istine i koji shvaćaju da živimo u vremenu nikad veće prevare i nikad većih laži u povijesti čovječanstva. Mnogi ljudi shvaćaju istinu, mnogi ljudi znaju što je istina i evo, hvala svima vama koji me podupirete, koji ste uz mene, a želim sve dobro i svima onima koji tu svoju mržnju koja će na kraju njih izjesti, želim sve najbolje i njima. Evo, neka sve nas blagoslovi i zaštiti Bog Izraelov u svom svetom imenu, u imenu Gospodina Isusa Krista. Amen, aleluja.